Evo sada na koncu posljednje riječi iz Matejeva evanđelja reče Isus. Ove riječi: ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Odnose se u prvom redu na Isusovu nazočnost u Eukaristiji. Tu ga imamo uvijek s nama, zato dođite mu se što češće pokloniti u bilo koju crkvu pred svetohranište i često ga primajte u svetoj pričesti. Bog vas blagoslovio. Za vas se uvijek moli i svaku od vas, dragi mladići i devojke, koji me sada slušate, puno voli i pozdravljam, vaša majka Terezija.